Poštovani gledatelji, dobra vam večer. 18. sati počinje Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Prijedlog zakona kojim bi se dodatno udarilo na male poduzetnike na noge digao poslovni svijet koalicijskog partnera, ali i oporbu. Ministar tvrdi da mu je cilj borba protiv zloupotreba sustava. I dok promatramo još jedan prijedlog zakona koji dijeli vladajuću koaliciju, u Dnevniku pogledajte i ove teme. Očevidom na požarištu psihijatrijske bolnice Lopača isključen je tehnički uzrok požara, a identitet kao i uzrok smrti osobe koja je poginula u požaru bit će utvrđen obdukcijom. Zdravstveni sustav i ministar Milan Kujundžić opet u fokusu i dok oporba traži odlazak nakon još jednog incidenta u njegovu resoru, on i dalje na ostavku ne pomišlja. Bivši glavni tajnik UN-a i dobitnik Nobelove nagrade Kofi Annan umro je u 80. godini života. Mali poduzetnici bi provođenjem nove porezne reforme morali zarađivati 10.000 kuna mjesečno i od toga 4 kroz doprinose davati državi. Iako je u tijeku tek javna rasprava, vlasnici tvrtki s jednim zaposlenim ne kriju svoje nezadovoljstvo. No ministar financija siguran je u ispravnost ideje. Ministar financija ne vjeruje previše malim poduzetnicima. Pretpostavlja da ih previše vara državu, pa to želi suzbiti većim davanjima. Vi danas u Republici Hrvatskoj za 12 minuta prijave u trgovačkom poduzeću, odnosno 48 kuna mjesečno, imate pravo na puno zdravstveno osiguranje i na mirovinski staž. E to je taj element na koji smo između ostaloga ciljali. Čini se kako nema punu podršku svog kolege, ministra gospodarstva. Darko Horvat ističe da priželjkuje poreznu reformu, ali bez dodatnih nameta tvrtkama u povoju. Kada predmetni zakon dođe na mišljenje Ministarstvu gospodarstva, mi ćemo se boriti za svakog malog poduzetnika, prvenstveno za mikro, mala i srednja trgovačka društva, za obrte. Pokušat ćemo kroz MSP test skinuti sve dodatne namete koji se planiraju uvoditi. Oglasio se kritikom i do jučer nevidljivi šef oporbe. Nedopustiv je udar na male obrtnike, na male poduzetnike putem novog poreznog opterećenja i to je ono što u SDP-u nećemo dopustiti, nego ćemo upravo ići u smjeru rasterećenja. Poduzeća s jednom ili dvije zaposlene osobe trenutno ima 80.000, a godišnje uprihode 19 milijardi kuna. Mostovci strahuju da bi poreznom reformom Hrvatska mogla ostati bez njih. Danas je vlada uputila takav prijedlog zakona koji će doslovno ubiti male i srednje poduzetnike, govoreći o tome da im se trebaju za 100% povećati njihova davanja, niti imaju sluha, niti imaju volje, niti znaju voditi Hrvatsku. HDZ-ov koalicijski partner smatra da ovakav prijedlog donosi više štete nego koristi. Ne smije se radi nekolicine ili manjeg dijela ići u represiju prema većem dijelu i mi moramo uvijek gledati da se što više gospodarstvo rastereti i da se povećava i svaki dohodak naših građana, time i samih gospodarstvenika. Mali gospodarstvenici čine skoro trećinu zaposlenih u Hrvatskoj. Ugroziti njih znači ugroziti 130.000 radnih mjesta. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Očevidom na požarištu psihijatrijske bolnice Lopača isključen je tehnički uzrok požara, a identitet kao i uzrok smrti osobe koja je poginula u požaru bit će utvrđen obdukcijom. Šteta na bolnici je ogromna. Premijer je obećao da će država pokriti dio troškove. Bolnica Lopača dan poslije prvog požara u 50-godišnjoj povijesti. Policajci su obavili terenski dio posla. Uzrok požara je najvjerojatnije ljudski faktor. Danas je završen očevid kojim je isključen tehnički uzrok požara. Nažalost, u ovom požaru smrtno je stradala jedna osoba. Uzrok i identitet smrti stradale osobe bit će utvrđen obdukcijom. Na hitnoj pomoći završilo je troje s opeklinama, 10 s lakšim oštećenjima dišnih organa. Trenutno je jedan pacijent i dalje životno ugrožen. To je pacijent sa teškim opeklinama, primljen jučer u jedinicu intenzivnog liječenja. Ostali pacijenti su jučer bili stabilno, danas u toku dana nismo dobili nikakvu obavijest da bi se neko pogoršao. Ukupno 30 korisnika iz gorelog odjela zbrinuto je na nekoliko lokacija. Dotrčali su sinoć premijer i ministar. Kujundžić kaže sve je to od starosti. Žao mi je da se to događa, ali zgrade bolničke su
dotrajali, to su nažalost nesreće koje se događaju. Ali ovo nam je bio najbolji dio bolnice, demantiraju ministra liječnici. Ne bi sada, riječ je o zgradi koja je relativno najnovija zgrada i koja je protupožarno opremljena sa vatrogasnim aparatima. Mi smo s tim aparatima i pokušali suzbiti požar, ali je vatra tako je naglo buknula da se nije moglo ništa načiniti. I premijer je sinoć obećao da će država pomoći. Naravno da će se sada prionuti prije svega istrazi, a nakon toga i sanaciji ove bolnice ovdje u Lopaču. Grad Rijeka je osnivač bolnice, jedini grad u Hrvatskoj osim Zagreba koji je i vlasnik takve ustanove. Odmah su se uhvatili za obećanje o pomoći. Nam je jako bitno jer smo se nekoliko puta obraćali i ministarstvu i HZZO-u da bi se dobila decentralizirana sredstva. Koliko god smo to tražili, to do danas nismo nažalost realizirali. Možda ih ovaj put pozitivno iznenade. Ranko Stojanac, N1 Rijeka. Požar u psihijatrijskoj bolnici Lopača još je jednom u prvi plan gurnuo zdravstveni sustav i ministra Milana Kujundžića. Za razliku od slučaja u Zaprešiću, ovaj put se pored ministra pojavio i premijer, ali i dalje o političkoj odgovornosti nema govora. Je li sustav zakazao? Znaće se nakon obdukcijskog nalaza nad poginulom osobom. U međuvremenu oporba nastavlja inzistirati, Kujundžić mora otići. I dok u Zaprešiću najavljuju novo okupljanje i traže razgovor s gradonačelnikom, Andrej Plenković prvi se put u tragične smrti mladića pojavio s ministrom čiju ostavku mnogi zazivaju. Čeka se još cjelovito izvješće obdukcijskog nalaza Zavoda za sudsku medicinu i tada ćemo tek na temelju potpunih argumenata moći u cijelosti i meritorno komentirati ovaj slučaj u Zaprešiću. Ministar radi svoj posao, vidite, jučer i danas, i svi ostali državni tajnik i sve službe koje su ovdje danas bile zaista požrtvovne. Ako izvješće bude nepovoljno, hoćete li tražiti ministra u ostavku? Odgovorio sam vam sve. A oporba od ministrove smjene ne odustaje. A nadamo se, ukoliko zaista na kraju ministar Kujundžić ostane i dođe ga Andrej Plenković brani pa objašnjava zašto se događaju tragični događaj u zdravstvenom sustavu, a tada se nadam podršci i barem onih članova vladajuće većine kod kojih ima još nešto malo ljudskosti, jer u pitanju nisu samo njihove fotelje, nego sad mogu vidjeti i tuđi život. Isto traži i šef oporbe kojem je za prvu reakciju na cijelu aferu trebalo gotovo tjedan dana. Ova vlada se često voli pozivati na europske vrijednosti kao i premijer i sukladno tim europskim vrijednostima upravo bi moralni čin ministra Kujundžića bio da podnese neopozivu ostavku. I ovo je još jedna epizoda koja je zapravo upozorila na sve probleme u zdravstvenom sustavu. Na te probleme upozoravaju i liječnici obiteljske medicine koji naglašavaju da nije dobro za sustav da se isti počne mijenjati tek kad se dogodi tragična situacija. Ministar ima uvijek političku odgovornost. On je prvi među jednakima. Ja zaista ne bih tu kalkulirala o tome, niti je nama bio cilj našim priopćenjem da mi tražimo smjenu ministra. Kao što sam rekla, s jednim ministrom niti ne počinje, taj sustav niti ne završava s jednim njegovim mandatom. A ministar se svog mandata ne odriče tako lako. Naravno da sam spreman, dakle svaki političar mora biti spreman, jer nitko od nas nije od Boga dat na to mjesto ako se ustanovi da je bilo propusta. Po onome do sada što su napravile inspekcije, u istinu propusta nije bilo. Nažalost, priroda bolesti je takva da nekada medicina ne može pomoći svim pacijentima. Može li medicina, to jest nalaz obdukcije, pomoći Kujundžiću da zadrži svoju ministarsku fotelju, znaće se početkom idućeg tjedna. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. 18. je u mjesecu, a više od 4000 radnika Uljanik grupe još nije dobilo plaću, koja im inače na račun sjeda 13. u mjesecu. Iz uprave poručuju da rade na tome da radnicima osiguraju plaću. Sindikati su pokrenuli pak pravnu proceduru i u srijedu kreću u opći štrajk. Darko Horvat kaže da nema saznanja o pokretanju stečajnog postupka, ali i da kašnjenje plaće dan ili dva nije problem. Dodaje ministar gospodarstva i da se njegovo ministarstvo uključilo u priču oko plaća. Do ponedjeljka ili utorka on očekuje da će se naći rješenje. Komentirao je i zašto je HBOR odbio dati kredit Danku Končaru, strateškom partneru Uljanika kojim bi se osigurale plaće.
HBOR je državna institucija, doduše ne ona prava izvorna banka, ali institucija koja ima svoja pravila ponašanja. U sklopu tih pravila podneseni zahtjev nije bio adekvatan mogućnosti da HBOR na takav način kreditira. Hoće li se taj zahtjev promijeniti, hoće li se ispuniti neki drugi uvjeti, hoće li se naći potrebni kolateral da se do takvog kredita dođe, to ćemo vidjeti u ponedjeljak. Posljednja dva tjedna svjedočili smo jednom zasad zaustavljenom i dva potencijalna štrajka. Onaj u Croatia Airlinesu Županijski je sud u Zagrebu proglasio nelegalnim, na što su sindikati uložili žalbu. Zbog neisplate plaća u procesu umiranja su i radnici Uljanika i 3. maja, a cijelog tjedna pratimo i probleme i nezadovoljstvo medicinskih djelatnika. O problemima hrvatskih radnika za Novi dan jutros je govorio Denis Geto iz Radničke fronte. Prvi dan kada ne dođe plaća, treba odmah ići u štrajk, ne? Jer je to je jednostavno tako. Dakle, to znači da je nesposobnost sistema ili uprave dugotrajna, a ta neisplata plaća je samo vrhunac toga. Pravo rješenje je da mi se zapravo odnosimo prema svojoj imovini kao majka, ne kao maćeha. Vera Begić Blečić ostaje u pulskom istražnom zatvoru 30 dana. Aktualna riječka pročelnica za sport i tehničku kulturu bit će kazneno gonjena za izazivanje nesreće u kojoj je poginuo 41-godišnjak iz Umaga. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić komentirao je treba li zbog cijelog slučaja i riječki gradonačelnik Vojko Obersnel podnijeti ostavku. Pa ono što sam rekao, dakle, ostavka je uvijek čin moralne odgovornosti, ali iznimno je važno i ono što je najvažnije da je promptno reagirano, da je pročelnica udaljena ekspresno sa svog radnog mjesta, a što se mene osobno tiče, ona više ne može biti članica SDP-a. Točka. Skupina od 13 navijača splitskog Hajduka osuđena u Beogradu zbog izgredničkog ponašanja puštena je danas iz zatvora i protjerana iz Srbije. Objavili su tako beogradski mediji. Navijači Torcide odslužili su kaznu od 15 dana zatvora zbog nasilničkog ponašanja i kršenja javnog reda na benzinskoj crpki u Vrčinu na proputovanju u Bugarsku, gdje su išli na utakmicu Hajduka i Slavije u Sofiji. Nakon izlaska iz zatvora u beogradskom predgrađu u Padinskoj Skeli, deportirani su u Hrvatsku jer ih je prekršajni sud osudio i na protjerivanje iz Srbije na godinu dana, navode tako mediji pozivajući se na izvore u sudu. Ostalih 13 uhićenih beogradsko je pravosuđe teretilo po kaznenom zakoniku, ali su se nagodili s tužiteljstvom, priznali krivnju za krađu robe vrijedne oko 1700 eura i dobili uvjetnu kaznu od 6 mjeseci zatvora uz dvogodišnju kušnju te protjerivanje iz Srbije na 2 godine. Bivši glavni tajnik Ujedinjenih naroda i dobitnik Nobelove nagrade Kofi Annan umro je u 80. godini života, potvrdio je UN. Annan, 7. glavni tajnik UN-a, proveo je svoj posljednji dio života kao član grupe svjetskih vođa radeći na planu ljudskih prava. Richard Roth vodi nas kroz život i nasljeđe Kofi Annana. I, Kofi Annan. Kofi Annan was the 7th Secretary General in United Nations history. Good morning. As you know, this is my first day. It's like first day in school. Annan received quite an education, serving 10 years at the helm of the United Nations. There were personal highs and lows. From winning the Nobel Peace Prize to failing his fight to stop the U.S. invasion of Iraq. Born in Ghana, Annan's university schooling included the big chill of Minnesota at McAllister College. Kofi Annan spent most of his adult life with the UN. Okay, now we go to work. The man who many simply called Kofi rose to the top after over half a century. Staffers recalled his ability to lead and inspire. Annan did manage to avoid potential career-ending moments while serving in the Department of Peacekeeping. In 1994, the UN Security Council and others, including Annan, were accused by the UN field commander in Rwanda of ignoring his warnings. An estimated 800,000 people died as the world was reluctant to send troops in. I believed at that time that I was doing my best. But I realized after the genocide that there was more that I could and should have done. The next year, thousands of Muslims were massacred in Srebrenica as Bosnian Serbs overran a UN safe zone. Annan would later say Rwanda and Srebrenica would shape his global thinking. The Secretary General at the time, Boutros Boutros-Ghali, would take the heat.
U.S. Ambassador Madeleine Albright would block him for a second term as Secretary General. Washington's candidate, Kofi Annan. I didn't have any such dreams, and it had never happened that somebody from the system was elected Secretary General. Annan's first term was highly rated. He championed human rights and urged the UN to protect civilians if their own governments turned on them. But it was Annan whose charm and style elevated him to international rock star status. The man and the organization accepted the Nobel Peace Prize in 2001, months after 9/11. We have entered the third millennium through a gate of fire. It would not be a smooth second term for Annan. Friends of Annan reported he appeared depressed and distant, unable to stop the U.S. invasion of Iraq. He later called the assault illegal. I think the worst moments, of course, was the Iraq War, which as an organization we couldn't stop, and I really did everything I can to try to see if we can stop it. A personal nightmare when a suicide truck bomb killed UN Iraq envoy Sergio Vieto de Mello and many UN personnel sent to Baghdad by Annan. So you can imagine shock when that brutal death of my friends and colleagues happened. Iraq brought more bad news for Annan. The so-called oil for food UN agreement with Iraq led to corruption. A report later cleared Annan, but his son Kojo was linked to the scandal. The reserved Annan erupted when a reporter pressed him about a mysterious Mercedes tied to his son. You've been behaving like an overgrown schoolboy in this room for many, many months and years. You are an embarrassment to your colleagues and to your profession. A warmer engagement on his final day when Annan drew a standing ovation in the General Assembly. He never stopped working for the goals of the global organization Annan spent a lifetime in, a life and career fueled by tragedies and triumphs. Američka agencija za kreditni rating Moody's snizila je kreditni rating Turske još dublje u takozvani status smeća i dala negativnu prognozu za budućnost. To je najnoviji udarac za Ankaru u vrijeme kada turska valuta lira trpi veliki pad uslijed ekonomskih problema i diplomatskog i trgovinskog spora s SAD-om. Agencija je priopćila da je snižavanje izazvano slabljenjem turskih institucija i s tim povezanom manjom predvidljivošću turske politike. Smanjivanje kreditnog rejtinga obično znači veće cijene zaduživanja jer investitori traže veće kamate kako bi ušli u rizičnu pozajmicu. Za turskog je predsjednika to sve samo izazov. Danas nam neki ljudi pokušavaju ugroziti gospodarstvo kroz sankcije, devize, kamatne stope i inflaciju. Kažemo im, vidjeli smo vaše igre i izazivamo vas. U Italiji je dan žalosti zbog pogibije 42 osobe u urušavanju mosta u Dženovi. Njih 18 su pokopani uz najviše državne počasti, a ispraćaju su prisustvovali predsjednik i premijer Italije. Komemoracije u paviljonu Dženovskog sajma pored obitelji prisustvovao i najviši državni vrh Italije, predsjednik Sergio Mattarella i premijer Giuseppe Conte. Upućene su riječi utjehe i sućuti obiteljima. Rođaci su prije pokopa postavili fotografije nastradalih. Prvobitni šok zbog tragedije zamijenio je gnjev. Mnogi Dženovljani odlučili su da ne sudjeluju u službenom državnom danu žalosti. Smatraju da njihovi najbliži moraju biti pokopani na privatnom ukopu. 324 osobe poginule su u poplavama koje su pogodile južnu indijsku državu Kerala, a njih tisuće čeka spašavanje. Istovremeno, spasilački timovi helikopterima i čamcima evakuiraju tisuće ugroženih stanovnika zarobljenih na krovovima svojih kuća. Trenutno 38 helikoptera sudjeluju u akciji spašavanja na teritoriju ove države koja je do sada pretrpjela 2,8 milijardi dolara materijalne štete. Obilne kiše koje su prethodnih 8 dana padale uzrokovale su poplave, klizišta i urušavanje mostova i kuća, a u prekidu je i avionski i željeznički promet u spomenutoj državi koja je inače popularna turistička destinacija. Njemačka kancelarka Angela Merkel rekla je očekuje komplicirane razgovore o Siriji i Ukrajini s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom koji stiže u Njemačku.
Njemačka i Francuska pokrovitelji su mirovnog procesa u Ukrajini koji je danas na mrtvoj točki. Kijev i Zapad optužuju Rusiju da vojno podržava separatiste ukrajinskog istoka, što ona neće. Berlin ima sporednu ulogu u koaliciji u Siriji protiv skupine Islamska država, ali ima bliske odnose s čimbenicima u regiji poput Turske ili iračkih Kurda. Njemačka je prihvatila više stotina tisuća sirijskih migranata. Da wird es kontroversen geben und da wird es natürlich auch Punkte geben, wo wir überlegen, wie wir auch bilaterale oder internationale Zusammenarbeit forcieren und verbessern können. Auch das Thema Libyen ist ein wichtiges Thema und zu all diesen Themen hat Russland eben auch einen sehr großen Einfluss und wenn wir friedliche Lösungen wollen, muss man das über das Gespräch immer wieder versuchen. Građani Venezuele od 25. kolovoza više neće moći ući u Peru bez putovnice. Peru na taj način želi povećati sigurnost, isto kao što su prije njih to učinili Ekvador i Kolumbija. I obrazovanja Blaženka Divjak najavila je kako će s početkom nove školske godine učitelji moći sami odlučiti hoće li za nastavu koristiti digitalne ili papirnate udžbenike. Osvrnula se i na pojedine predmete kao što su povijest i vjeronauk. Za povijest je rekla kako će škole surađivati s muzejima dok će se vjeronauk učiti kroz zabavu, glazbu i igru. Zaključila je kako će učiteljima biti dane upute za rad s učenicima dok će učenici ispunjavati rubrike za samoprocjenu svog znanja. A prije gužvi na školskim hodnicima pratimo gužve na cestama. Turistička sezona ne jenjava. Ovog vikenda od jutra su bile prisutne gužve na cestama. A trenutno na naplati Lučko u smjeru mora nema dužih čekanja, ali je na ulasku u Zagreb kolona duga kilometar. Budući da su se ljudi već danas počeli vraćati s mora, kolone su prisutne i na graničnim prijelazima Macelj i Bajakovo na izlasku iz zemlje. Gužva je i na Istarskom ipsilonu u smjeru Slovenije, a oni koji odlaze s Krka pred mostom će naići na kolonu dugu 4 km. Sutra će vjerojatno biti još gore, ali o tome naknadno. U nastavku doznajte kako nas vrijeme očekuje sutra. Pratili ste Dnevnik N1 televizije, ostanite i dalje uz naš program, web i društvene mreže. Hvala na pažnji i doviđenja.